oltar na kom će se žrtvovati. Pa ipak, kako li te izgrađujem i preoblikujem sine moj, zar ne opažaš već sada kako ja potpuno živim i radim u tebi? Razmisli kako si neka težio za uspjehom, a sad ti se čini da ti je i sam život postao težak. Kako si stvarao planove i nacrte za budućnost, a sada ti se čini kao da te budućnost uopće ne zanima koliko si pa i nesvjesno tražio sebe. Sad se doista nešto mijenja, to ja u tebi živim i djelujem. Tvoje srce kuca mojim kucajima, tvoja pamet slijedi moje misli, tvoje riječi ponavljaju moj glas, tvoje ruke obnavljaju moje kretnje. Ti kao da si se u meni nanovo rodio. Kako radim sjednim, tako radim i sa svim svećenicima svoga pokreta. Svi su oni djeca koju ja hranim, ljubim, Milujem i ljuljam. Da bi ih sve mogla s velikom ljubavlju položiti na drvo njihova križa, ja ih moram pripremiti za taj neizreciv i bolan čas. Poput moga Sina Isusa, morat će biti žrtvovani na križu za spas svijeta. Neka se zato oslone na mene kao djeca. Srce njihove majke bit će oltar na kojem će se žrtvovati kao žrtve ugodne Bogu za njegovu proslavu znak što ga bog daje neka se ne uznemiruje vaše srce predragi sinovi zašto sumnjate zašto tako nesigurno gledate na sadašnjost i u budućnost tražeći znak koji sam vam najavila samo jedan znak koji bog daje svijetu i današnjoj crkvi to sam ja sama ja sam jedina navještana kao veliki znak na nebu ja sam ona žena, odjevena suncem, s mjesecom kao prostiračem pod njezinim nogama i 12 zvijezda poput sjajne krune oko njezine glave. Time je predskazana moja pobjeda nad crvenim zmajem, nad bezboštvom koje danas triumfira i na pobjeđuje. Ta će se pobjeda postići triumfom mojeg bezvješnog srca u svijetu i tu ću pobjedu ja izvojevati sa svećenicima svoga pokreta. Ne tražite za sada druga čudesa na nebu to će biti jedino čudo